Ja sam Dora Mitić Šoša, rođena sam u gradu, stomatolog sam, sad sam momentalno u mirovini. Žalosno je bilo gledat festival Svetoga Vlaha i ne samo ove godine, već zadnjih godina. Da se recimo ne otvaraju uopće funjestre, nema nikoga na funjestrama, funjestre nisu ni ukrašene kako su prije bile i to je zapravo znak da grad umire ako nije već i umro jer stanovništva nema. Ja ne vjerujem da se to više može oživjeti iz više razloga. Najprije, stanovništva nema. Izgubio se mentalitet grada, vlasti. Svuda su vam zapravo važne vlasti i ljudi. Vlasti koje dolazu nemaju taj osjećaj za grad. Oni ne gledaju kako je građanima, oni ne gledaju kako da poboljšaju život građana, oni samo gledaju u gradu nešto iz čega se može izvući korist, oni ga komercijaliziraju, izvlače iz njega korist i tako dalje, ali ništa se ne ulaže u smislu da bi se ljudi zadržali u gradu. Jer kako će ljudi živjeti neđe gdje vi imate permanentnu buku? Mislim, kako neko može živjeti tamo gdje mu svako malo razglasi sviraju po danu i po noći, onda nemate nikakve opskrbe u gradu. U gradu više ne možete ništa kupiti. Neki dan sam baš srela jednoga čovjeka koji je tražio gdje može kupiti igračke za djecu. Toga više nema. Ne postoji niti volja vlasti da to učini. Svi imaju samo volju da nešto izvuču, da nešto zaradu i tako da se grad sve više komercijalizira, pretvara se u neku vrstu muzeja, rezervata. Mi preostali građani smo više kao eksponati u rezervatu, tako nas se i gleda i doživljava. Ne vjerujem da se grad više može oživjeti. Grad je prazan, nema ljudi. Kako? Ko će, mislim, grad koji nema ljudi nije grad, nego muzej. Ja sam se rodila u ulici Odbuže, cijela ulica je bila naseljena, bilo je djece, mi smo se igrali poprijekom, sad se ne možeš ni igrati poprijekom jer je sve zakrčeno stolovima, jel? Onda ne možeš ti, mi ne možemo ni izići po gradu jer nas ovaj stampedo pomete od turista. Ta turistička zajednica, ona ništa ne čini za građane, ona sve čini za turiste. Sve se svodi, svi programi i turističke zajednice se svode na buku. Sve se svodi na nivo domorodačkih kultura. Jedni lupaju, drugi cupkaju, oni nesretni treći, je li mi građani kojima se to ne sluša, mi to moramo slušati. Je li? To je zapravo jedna vrsta nasilja koje se provodi nad građanima grada. Mi moramo slušati te razglase, tu muziku, sve pod motom turizma. S druge strane, mi se nemamo gdje ni zabavljati. Jeli? Prije su ljudi, moja majka recimo, oni su išli na zabave, to je bilo sa plesom. Sad vi nemate niđe više pođu za balet. Pa ni mladi, a ne više mi koji smo stariji. Jeli? Nemaju ni mladi pođu gdje za balet. Možda jedno se pođu truckat, izdruckat tamo, eventualno u disko klubu i ništa drugo. Dubrovnik je bio jedan civilizirani, uljuđeni grad. To više nije grad. To je sad baš mu odgovara naziv povijesna jezgra. Jer on je više muzej nego grad. Ono, u onom smislu grad u kojem smo ga mi prije doživljavali. Je. Mi smo, kad smo izišli na Stradun, to je bila naša salača, mi smo tamo mogli sresti ljude koji smo htjeli vidjeti, popričati. Nikad se nije dogodilo da si izišao na Stradun, da nisi vidio barem 10 poznatih ljudi. Kad smo se vjerali, znali smo džanani koji mladić u kojem izlogu stoji, u kojoj ured, gdje ćemo ga vidjeti.
Sad više toga nema. U kafani je bilo čajanka za nas gimnazijalca subotu i neđelju u 5 ura, od 5 do 8 bila čajanka, svirali su na dubrovački trubaduri. Ljeti se uvečer moglo poći u Jadrana za balet. Pa je bilo u Skočibuhe bal. Pa je bio je ocean na koncu na Pilama, gdje se moglo isto za jeftine pare sjest, družit se i tako dalje. Sad više toga nema. Više se, nažalost, u Dubrovniku ne može čuti ni hrvatski književni jezik, a kamoli dubrovački. Sve je to nešto izmiješano, ima puno tu razloga, znate. Ima puno tu razloga. Zapravo, mladost, nema gdje naučiti jezik. Danas vi dubrovački možete jedno čuti kad počete u teatar, kad govori Miša Martinović ili Žuža Egreni i te naše dubrovačke predstave. Inače, nema, dobro, nas još par ovako koji govorimo dubrovački, ali nema, recimo, uvlaču se te nekakve, pa čak ni pozdrav. Recimo, u Dubrovniku pozdrav nikad nije bio Bog. Nikad se to nije govorilo. Bilo je adio, sluga vam se, dobar dan, dobro jutro, dobar večer i tako. Nikad nije bilo Bog. To nije dubrovački pozdrav. Sad oni sve zovu tradicija, pa i to da kruzeri tuda kad prolaze u trubu i to je tradicija. Nije to nikakva tradicija. Tradicija je bila da brodovi atlantske plovidbe na kojima je pomorac Dubrovčanin prolazi između, oni su imali jedini privilegiju proći između grada i Lokruma i trubit svojim familijama. To je bila tradicija. A svi drugi brodovi su išli defora Lokruma, bilo je zabranjeno prolaziti između grada i Lokruma. I naravno pozdravljali su i gospoda na čeli, ali to su bili isključivo pomorci dubrovački sa dubrovačkih brodova. I to je tradicija. A nije tradicija da jedan tu kruzer trubi u 2 ure popodne kad čejad pođu leć i sad on cijeli grad probudi, onda neki trubu po 20 puta, nije mu dosta ni 100 puta za trubiti, jel? Ne znam s kojim pravom to uopće radi. Prije smo se kupali ispod Komarde, na banjama, pa ispod Excelsiora, mi bome iz grada, nadančama, dobro, nadančama se još može, ali i to se nadančama pretvorilo više u nekakvu birtiju, znate, tamo se uglavnom pije. I sad nam je jedina ostala porporela koja zapravo ima cijelonoćne orgije, ljeti, tako da ujutro kad se dođe nalazite svašta od onih papira što se heroin pali, šprica, boca slomljenih, sve što se tu nalazi. Znate, na koncu prije je tamo postojala jedna ograda gdje se nije moglo ići iza tamo na Tričavla uvalicu, a sad se tamo su van orgije po noći. Jel, tamo se ne moli Boga, nego se pije, drogira i tako dalje. Pa na kraju, ne znam, govorim vam, sve ide od ljudi, važne su vlasti u gradu. Pa eto, ja bi mogla gradonačelniku jedino riječ da u tom, recimo, šumi njegovih megalomanskih ideja za Dubrovnik bi trebao vidjeti onako uži dio grada i građane, da se ti građani ne osjećaju kao neki eksponati u rezervatu, nego da se osjećaju kao građani. Vlasti bi trebali imati prioritete, recimo, da na prvom mjestu imaju građane ako im je stalo do oživljavanja grada. Onda bi trebali, na prvom mjestu bi građani, pa onda turisti, pa onda dalje. Ali zato bi trebao čovjek biti rođen u gradu, imati osjećaj za grad, pa možda čak i nerođeno, znam ljudi koji se nisu rodili u gradu, a isto su imali osjećaj za grad, znate, ali treba imati tu plemenitost. Dubrovnik zahtjeva
da se neko prema njemu odnosi plemenito, nježno, kulturno, civilizirano i sa puno pažnje.